Večeras u Dnevniku pogledajte. Motoristi i ove godine dobili blagoslov na Švarči. Održana ekološka akcija uklanjanja otpada uz hodočasničku stazu Blaženog Alojzija Stepinca u Krašiću. Hrvatski rukometni klub Karlovac upisao novu veliku pobjedu na domaćem terenu. Slavili sa čak 9 golova razlike. Poštovani gledatelji, dobra večer. Na zagrebačkoj cesti kod Pojatna u Karlovcu još uvijek nema nogostupa. Mještani već godinama mole i traže da im se isti izgradi zbog svoje vlastite i sigurnosti svoje djece. Ali kako kažu, nema odgovora. Radi se o izuzetno prometnom dijelu grada, a vozači nerijetko voze brzo i neoprezno. Osim toga, stanovnici imaju problema s vodom, s javnim prijevozom, a nemaju ni table, pa ne znaju gdje pripadaju. Gradski i županijski vijećnik Dimitrije Birač iskoristio je priliku te pozvao gradonačelnika Damira Mandića da dođe i pokuša pomoći ovim ljudima. Zahtjev bio sada bio osim nogostupa kao prvi neposredni da se napravi sastanak i da iz grada odgovore zajedno sa pročelnikom za komunalno, sa gradonačelnikom, gdje bi se onda ljudima pojasnile neposredni zadaci kako to ostvariti. Dakle, ne njima da se filozofira kako je to neostvarivo. Jer sam ja već pitao gradonačelnika tamo na početku same Zagrebačke ulice, pa je on onda meni odmahivao rukom da to ne može zbog ovog, zbog onog razloga. Dakle, ne da se traži razlog odbijanja, nego da se traži način kako to ostvariti. Ukoliko u kratkom roku, a to je recimo idući tjedan, građani ne dobiju odgovor od grada, mi ćemo prisiljeni skupljati peticiju ovdje, da bi se onda na taj način prisilila gradska vlast na sastanak. Nakon potpisivanja ugovora u vrijednosti oko 3 milijuna eura, uveden je novi sustav javnog prijevoza u Karlovcu. Predstavljena su dva autobusa ukrašena prepoznatljivim obilježjima grada, čija je namjena olakšati kretanje građanima i popularizirati javni prijevoz. U ovom razdoblju smo iskoristili trenutke pa opremili autobusna stajališta horizontalnom, vertikalnom prometnom signalizacijom. Dodatno smo opremili pločama za vozne redove, a isto tako na voznim redovima sa tim pločama su istaknuti novi vozni redovi, odnosno i cjenici za pojedine zone i linije. Ono što je najnovije, odnosno u samoj toj usluzi, to su one dvije kružne linije, znači radi se o linijama 100 i linija 101. Održana je ekološka akcija uklanjanja otpada uz hodočasničku stazu Blaženog Alojzija Stepinca i uz ceste od Brezarića prema Mirkopolju. Općina Krašić organizirala je akciju u suradnji s domaćom turističkom zajednicom i planinarskim društvom Sveti Rok uz potporu Zagrebačke županije. Stanovnici Krašića i okolice uz pomoć planinara iz Svete Nedelje od jutra su marljivo krenuli u tradicionalno čišćenje divljih odlagališta otpada u šumskim dijelovima općine. Istaknuto je kako postoji mnogo divljih odlagališta s kojima se stanovnici bore kako bi prirodu održali čistom. Već dugi niz godina, 10 i više, imamo slične ovakve akcije, male jednom u godini, trebalo bi možda i više puta, ali je to jednom obavezno u mjesecu ožujku ili travnju, povodom dana planeta Zemlje koji je 22. travnja, uskoro evo, će se obilježiti. Mi to moramo sve ranije raditi jer je vegetacija svake godine sve brža, sve prije za zeleni, pa nam je teže onda pronalaziti smeće evo, po ovakvim šumarcima, šumama. A ja evo, osim što sam zahvalan svima koji su nas podržali, posebno evo, naši vatrogasci su s nama ove godine iz Prekrižja, a podržali su nas i nogometaši iz nogometnog kluba Krašić i Pribić. Apeliram, imamo kontejnere, zelene otoke, imamo organiziran odvoz sa koncesionarom, da se to ne radi što se radi. Na kritičnim lokacijama postavljene su table upozorenja, a uskoro budu i kamere koje će pomoći u hvatanju i kažnjavanju nemarnih pojedinaca koji bacaju većinom krupni otpad u šumu. Skupili smo sigurno 30 kubika otpada, što je jako puno ovdje. Još smo bili na lokaciji Brezarić, odnosno Brlenić, na ulazu u općinu Krašić od Jastrebarskog. Tamo smo skupili nekih kubik i po. Šteta je jer je evo, to smeće
90% iz susjednog područja Karlovačke županije, područja evo grada susjednog Kozljava, mjesta okolo ovdje je pusto, mirno i tu im je najlakše očito odlagati, a uvjerili smo se to u skupljanju otpada. Evo, brojne su tragovi, adrese, informacije koje kažu Karlovac, čak i autotransport Karlovac, dijelovi od starog autobusa, neki neodgovorni obrtnik je to evo doveo ovdje i bacio u našu šumu. Već druge godine se ekološkoj akciji pridružuju planinari Planinarskog društva Sveti Rok, Sveta Nedelja. Na ovaj način obilježavaju i Dan planeta Zemlje. Razočaravajuće, previše je tog smeća. Zelenilo sad to sakrije, pa čovjek kad ovdje prolazi, evo ga novo asfaltiranom cestom, misli, evo ga, baš je lijepo sjesti na bicikl, voziti sa ovim lijepim krajem, ali dva koraka u šumu, kubici i kubici smeća su unutra. Treba poraditi vjerojatno na edukaciji. Ne znam da li će kažnjavanje neko to, kamera će vjerojatno pomoći, ali prvenstveno ja vjerujem u edukaciju. Sa svojim suprugom je iz Ljubljane stigla i gospođa Ivka Čuk, rodom iz Krašića. Odmah se odazvala pozivu na čišćenje okoliša. Informacija od gospodina načelnika je probila kroz moje uši. Ja sam trkač, trčim u Krašiću po Stepinčevom putu i bila me je sramota od tih golemih količina smeća. Današnji dan je 13. dan. To je sretan dan, ali jako žalostan dan. Jer vidite iza nas šta je tu. Samo da nije na mojem dvorištu. Već svi vrapci cvrkuću, svi to sve znamo, ali izgleda da niko ne zna. Mi radimo samo lijepe fasade i lijepe riječi, a djela niko. Goleme količine otpada koje su sudionici ekološke akcije prikupili svjedočile su o razmjerima nebrige za okoliš. Srećom, nadu bude ekološki osvješteni stanovnici koji ovakvim akcijama ostavljaju pozitivan primjer za druge ljude. Svatko željan pomoći u čišćenju otpada može se priključiti budućim ekološkim akcijama općine Krašić. U župi Svetog Franje Ksaverskog na Švarči župnik Duje Kurtović i ove godine već tradicionalno blagoslovio motore i motoriste Karlovačke županije, te tako ponovno povezao župljane i motoriste. Tradicionalno, kao i svake godine, održao se blagoslov motora i motorista, kojemu je prethodila sveta misa kao znak zahvale za uspješnu motosezonu, ali i kao znak sjećanja na preminule i poginule motoriste. Blagoslov je održan kod župe Svetog Franje Ksaverskog na Švarči. Pa evo, po dolasku ljudi i baš po broju ljudi koji su bili na svetoj misiji vidimo da znači. Jedemo, jučer smo jeli, danas ćemo jesti, ako Bog da i sutra ćemo opet. Evo, tražimo hranu i za dušu. To je Euharistija, to je sveta misa, nikako bez toga. A na inicijativu naših branitelja, dakle prije 14 godina, evo, baš su htjeli da tjedan nakon Bedekovčine, koji je uvijek prvi blagoslov, da onda bude, evo, u Karlovcu. Kad sam bio na Bani, bilo je tamo, sada je ovdje na Švarću. Ovo je već 14. godina zaredom kako se blagoslov održava, a okupljaju se motoristi iz cijele Karlovačke županije i šire. Crkva prepoznaje i blagoslovi evo sve stvari i jako je dobro evo da ljudi sami imaju želju tražiti Božju zaštitu i Božji blagoslov, jednostavno uputiti molitvu. Ovo je lijepa vožnja, lijepi način takvog putovanja, ali daleko riskantniji nego automobilu i nečemu i zašto ne zamoliti Božju zaštitu, kao što i psalam koji uvijek stavimo na naljepnicu, ovaj puta na privjesak, kaže anđelima svojim zapovjedi da te čuvi na svim putima tvojim. To znači, ne sad mi možemo, ne znam kako se iludirati ili da čovjek može izazivati, da kažemo, Božji prst ili nekakvu evo, nesreću, ali zajedno sa gospodinom evo, živjeti. Nakon svete mise i blagoslova, motoristi su se zajedno spustili niz Švarču i provozali Karlovce. U Jastrebarskom je održano veliko plesno natjecanje za mlade Crown Up Dance Cup. Više od 400 djece i mladih okupilo se kako bi demonstriralo svoje plesačke vještine. Više u prilogu Svena Toljana. K
Crown Up Dance Cup sastoji se od kvalifikacijskog i finalnog dijela natjecanja. Kvalifikacije se održavaju tijekom dana, a cilj je uključiti što više klubova iz Hrvatske i inozemstva i omogućiti im drugačije plesno iskustvo. Jaska je inače poznata po plesu. Evo, naš plesni studio Instinct je jedan od, rekao bih, onako jačih plesnih studija. Drago mi je da su danas, odnosno da je Jastrebarsko domaćin ovog lijepog druženja. Vidim da ima jako puno djece i mladih i veseli me što će pokazati Jaski ono što znaju. Puno toga u Jaski je postalo tradicionalno, pa želim vjerovati da će i ovo biti isto tako. Kažem, ples u Jaski ima dugu tradiciju, ne samo ovaj moderni akrobatski, nego i druge vrste plesova, i baletni ples, i općenito ples kao takav, a plesni studio Lane Erčinović je jedan široko poznat. Putem plesa se razvila i međunarodna suradnja jer su, osim hrvatskih, na natjecanje stigli i slovenski plesači. Drago mi je da su naši susjedi ovdje. Uvijek je to prilika pokazati ono što znate, pa evo vjerujem da će vidjeti da Jaska je okupila najbolje iz plesa. Za organizaciju plesnog natjecanja grad Jastrebarsko je organizatorima pružio financijsku potporu, prostor i logistiku. Podjela sredstava grada putem javnog poziva rješavaju gradske službe. U Jaski se to ne radi po halo daj mi ovoliko, nego zaista trudimo se vrednovati rad, zalaganje udruga, znači njihove aktivnosti, i mogu reći da su to prilično mjerljive veličine, a i naravno razne udruge su članice raznih saveza, odnosno krovnih udruga, pa onda i putem njih dobivaju određena sredstva, isto tako po ključu koje sami donose. Znači grad ovdje ne sudjeluje na način da presuđuje, nego da osigurava ukupna sredstva, a onda se ona dijele po ključu koje sami dogovore. Ekipe koje izbore mjesto u finalu trebaju sladati izazove nazvane Coach Challenge i Dance Challenge. U prvom izazovu treneri plešu za svoje timove kako bi im osvojili dodatne bodove za finale, a u drugom izazovu kvalificirani timovi dobivaju jednominutni isječak pjesme na koje moraju kreirati vlastite plesne pokrete, formacije i prijelaze. Natjecanje je dovršeno nastupom najboljih timova u kasnim poslijepodnevnim satima. Hrvatski rukometni klub Karlovac odigrao je iznimno borbenu utakmicu protiv ekipe Metkovića u sedmom kolu paket 24 Premijer lige, Lige za opstanak. Nakon borbenih i napetih 60 minuta, Karlovčani su slavili sa čak 9 golova razlike, te pokazali snagu i hrabrost unatoč brojnim ozljedama. U sedmom kolu paket 24 Premijer lige, Lige za ostanak, ekipa HRK Karlovca ugostila je rukometni klub Metković Mehaniku. Utakmica je bila borbena od samog početka, a prvo poluvrijeme završilo je rezultatom 16-13. U drugom poluvremenu jednaka borbenost pokazala se u obje ekipe, ali na samom kraju rezultat je bio 36-27 i važnu pobjedu su upisali dečki HRK Karlovca. Evo, odlična utakmica, čestitam protivnicima na fer i korektnoj borbi. Mi smo odigrali, mislim, da najbolju utakmicu ove sezone i trkački i u obrani i u napadu. I evo, mi golmani smo malo povukli i sve u svemu jako sam zadovoljan. Mislim, Kaštela sad u zadnje vrijeme se malo digla, ali čak to ne treba biti ništa loše jer onda ne bi došli podcjenjivački tamo. Znači, maksimalno ozbiljno ulazimo i tu utakmicu, idemo po pobjedu i po dva boda. Sa svojim igračem slaže se i trenerica koja je vrlo zadovoljna načinom igre koji su dečki pokazali na ovoj utakmici. Na kraju ispala da je lagana utakmica, ali vjerujte mi da nije bila. Dečki su odradili stvarno fantastičan posao od prve do zadnje minute, borili su se maksimalno, ozlijeđeni su, durali, ali evo, mislim da ne treba uopće previše širiti sada nikakvu priču vezano za utakmicu u smislu kakvi smo bili, ovakvi ili onakvi. Mislim da su dečki to pokazali danas na terenu sa svojom izvedbom, od prve do zadnje minute je sve funkcioniralo, a na kraju se i otvorilo da je utakmica završila 9, mogla je 10, 11, 12 za nas. Puno nam znači ova pobjeda i moramo već od sutra prekosutra to zaboravljamo i okrećemo se sljedećoj utakmici koja nam slijedi u Kašteli. Nekoliko igrača HRK Karlovca na ovoj utakmici bilo ozlijeđeno, ali trenerica smatra kako to ne bi trebalo predstavljati probleme za sljedeću utakmicu.
Pa mislim da Crnković na kraju ispada da nije vjerojatno nešto, to ćemo znati sigurno sutra. Domagoj možda je malo taj list više istegnut, jel? Ali vidit ćemo, ne znam, ne mogu o tome, ali jednostavno moramo se pripremiti i bez onih kojih nema, jel? Riječi pohvale za karlovačku ekipu imali su i protivnici koji su dali sve od sebe, ali ovaj put nije bilo dovoljno za pobjedu. Ma ništa, nemamo šta, rezultat govori sve, čestitam Karlovcu, nama ostaje da se skupimo za ove preostale tri utakmice, dvije doma i jedna u gostima i da dođemo što ležernije do zacitanog cilja, odnosno što blažeg ostanka u ligi. Je li bilo nekih grešaka možda kod ekipe, nedovoljno komunikacije? Ma nije, dobro smo se spremili, Karlovac je bio bolji, ja im čestitam još jednom, idemo dalje. Čestitam za početak ekipi u Karlovca, mislim da su odigrali kvalitetnu utakmicu, sigurno puno bolje nego mi. U obrani to jednostavno nije bilo to, večeras nije išlo, nismo bili kompaktni, nismo bili čvrsti. Karlovac je to znao iskoristiti i na kraju zasluženo pobjedio. Sljedeću utakmicu dečki igraju već 20. travnja protiv ekipe Ribola Kaštela, koji će ih ugostiti. Trenerica je napomenula kako se još ne zna puno o ozljedama, no nada se da one neće utjecati na sljedeću utakmicu. Odigrana je druga utakmica u polufinalu do igravanja za prvaka Hrvatske. Odbojkašice Keltexa ugostile su ekipu Mladosti. A jesu li uspjele izboriti toliko željenu pobjedu ili su Zagrepčanke ponovno imale više sreće, zna naša ekipa. Igračice odbojkaškog kluba Keltex ugostile su djevojke HAOK Mladost. Keltexice su u prvoj polufinalnoj utakmici do igravanja za naslov prvakinja Hrvatske izgubile od ekipe Mladosti, no ovaj puta su se spremale za revanš. Iako su djevojke bile pripremljene, pobjedu su ipak odnijele igračice Mladosti sa 3-0 u setovima. Izuzetno kvalitetna ekipa Mladosti aktualni je prvak, a djevojke nije sputalo ni to što je za Keltexice utakmica bila na domaćem terenu. Da, apsolutno. Mladost je naša najkvalitetnija ekipa, sve osim da osvoje prvenstvo bi bilo ravno čudu. Trenutno smo dali koliko možemo i možda šteta je nekih momenata da se taj drugi set nije prelomio, ali generalno nemamo za čim žaliti. Mislim da smo igrali dobru sezonu, na kraju opet pokazali smo neku konstantu i čestitke ovdje curama, cure su bile odlične. Nadodao je kako su cure ipak pokazale konstantu u svim utakmicama, te kako i četvrto mjesto ima za njih veliko značenje. Izborila se Europa, kraj sezone na četvrtom mjestu, to je velika stvar za jedan klub kao mi, to je najviši rang, ženska odbojka ima strašnu konkurenciju, tako da jako, jako lijepa stvar. Djevojke sada imaju malo odmora od Superlige, a upisano četvrto mjesto ipak znači puno za ekipu Keltexica. Njihov trud nije bio uzaludan, jer iako nisu među prve tri ekipe, djevojke su osvojile srca navijača koji su ih pratili na svakoj utakmici. Održan je drugi dio 22. međunarodnog otvorenog prvenstva Karlovca u mini i super mini rukometu. Ponovno je sudjelovao velik broj ekipa malih rukometaša i rukometašica iz cijele Hrvatske, ali i susjednih država. Ovoga puta u centru pozornosti bile su djevojčice rođene 2013. i 2015. godine, te dječaci rođeni 2014. i 2016. godine. Ovo veliko i važno sportsko natjecanje podržali su i županica Martina Furdek-Hajdin, gradonačelnik Damir Mandić te ministrica turizma i sporta Nikolina Brnjac. Po prvi puta ove godine na poseban je način uključen i Hrvatski savez gluhih i nagluhih osoba. Zbog održavanja automobilističkog spektakla VRC Croatia Rally od 18. do 21. travnja u gradu Zagrebu, Zagrebačkoj, Karlovačkoj, Primorsko-goranskoj, Varaždinskoj i Krapinsko-zagorskoj županiji od petka 12. travnja na snazi je izmijenjen prometni režim. Kroz Karlovačku županiju vozit će se u petak 19. i u subotu 20. travnja, a u navedenim terminima prometnice će biti zatvorene za sva vozila, osim vozila organizatora i sudionika relija. S obzirom na duži period zatvaranja prometnica tijekom dana, u suradnji s policijskim djelatnicima i sucima, kontrolirano će se propuštati promet za lokalno stanovništvo.
Svakako ostanite s nama u nastavku jer donosimo vam tjedni pregled aktualnosti. Grad Karlovac dodijelio je čak 36 ugovora u visini od 235.000 eura za programe javnih potreba u kulturi za 2024. godinu. Riječ je o gotovo 100.000 eura više sredstava nego što je to bilo prošle godine. Na natječaj je pristiglo 50 prijava s više od 80 najrazličitijih kulturnih programa. Osim 36 ugovora za programe javnih potreba u kulturi, grad Karlovac dodijelio je i 4 ugovora namijenjena karlovačkim kulturnim institucijama. Grad Karlovac svake godine osigurava i sredstva za programe za naše ustanove kulture, pa moramo, znači, ovim 235.000 eura dodati još dodatnih 440.000 eura koja se nalaze u našim ustanovama, to su naše 4 ustanove, znači Kino Edison, knjižnica, muzej i kazalište Zorindom, koji će također svojim vrijednim radom i trudom realizirati kroz cijelu ovu godinu razne programe. Pročistač otpadnih voda u Gornjem Ekušiju s radom je započeo prije 13 godina. Riječ je zapravo o prvom komunalnom projektu u Hrvatskoj financiranom EU novcem. Samo nekoliko gradova u Hrvatskoj ima izgrađen ovakav uređaj, a Karlovac je u nacionalnom vrhu po uspješnosti pročišćavanja otpadnih voda i očuvanju svojih rijeka. U posljednjih 13 godina, otkako je uređaj u funkciji, pročišćeno je više od 83 milijuna kubika otpadne vode. Izvučeno gotovo 1700 tona otpada, što finog, što krupnog, i ono što je možda najznačajnije, iz sustava je izvučeno 25 do 30 tisuća tona strojno dehidriranog mulja. Sav taj otpad, sva ta otpadna voda bi završila u rijeci Kupi, čime bi bitno narušila akvatični život rijeke Kupe, jer nedostatak kisika, dakle, koji uzrokuje prolazak otpadne vode bez pročišćavanja, uvelike utječe na riblji fond, na kompletan akvatični život recipijenta, u našem slučaju, dakle, rijeke Kupe, jer nedostaje kisika u vodi. Tako da je značaj po cijelu zajednicu izuzetno veliki, teško je mjeriti, na puno čimbenika se onda čista rijeka održava, od zdravlja, turizma itd. itd. Predstavljen je program provedbe projekta Zaželi, prevencija institucionalizacije u Karlovačkoj županiji. Projekt će se provoditi od travnja ove do travnja 2027. godine, a za cilj ima pružiti usluge potpore i podrške za 192 korisnika starija od 65 godina i odrasle osobe s invaliditetom na području Karlovačke županije. Usluga pružanja potpore i podrške kod korisnika uključuje mjesečni paket kućanskih i osnovnih higijenskih potrepština, organizacija prehrane, pomoći u pripremi obroka, u nabavi hrane, obavljanje različitih kućanskih poslova, održavanje osobne higijene i zadovoljavanja drugih svakodnevnih potreba, podrške kroz razgovore, druženja, pratnja, pomoć u društvenim aktivnostima, pomoć kod komunikacije s liječnikom, Hrvatskim zavodom za socijalni rad i ostalima. Mikrodestinacija Slunj Rastoke proglašena je najboljim ruralnim turističkim odredištem na svijetu. To je prepoznao i poznati putopisni časopis National Geographic, koji je u ožujskom izdanju predstavio upravo Slunj Rastoke, što je veliko priznanje koje će povećati broj turističkih dolazaka. Pa, statistički pokazatelji za početak godine su dobri. Na području destinacije Slunj Rastoke u prvih 3 mjeseci, usporedimo ih sa prošlom godinom, ostvareno je 45% više dolazaka i 69% više noćenja. Zanimljivo je da smo unutar projekta Vodene tajne postavili brojač posjetitelja u Rastokama na mostu Svetog Ivana i na toj točki je u 3. mjesecu zabilježeno 7200 posjetitelja i kad usporedimo te podatke s podacima iz sustava e-vizitora, vidljivo je da je 30% posjetitelja ostvarilo i noćenje u našoj destinaciji.
Zaklada Nikola Tesla dodijelila je stipendije učenicima, redovitim studentima, mladim znanstvenicima i doktorandima za akademsku godinu 2023. i 2024. Novčane potpore namijenjene su mladima s područja grada Karlovca koji su postigli zapaženi akademski uspjeh. Dodjela stipendija održana je u Nikola Tesla Experience centru. Ove godine imamo veći broj kandidata, da ove godine dijelimo malo veće stipendije nego što smo to dijelili prijašnjih godina, pa dozvolite mi evo da vas informiram o tome. Na natječaj se prijavilo 11 kandidata i to 4 učenika, 3 studenta i 4 doktoranda, a potporu zaklade ostvarilo je njih 8. Troje prijavljenih koji nisu ostvarili, nije to bilo iz razloga zato što nisu bili jako dobri, nego jednostavno nisu uspjeli ostvariti po svim uvjetima natječaja. Od toga je jedan doktorand koji ima izvrstan rad, međutim, na području društvenih znanosti, a ne STEM područja, što je i cilj zapravo financiranja ove zaklade. Ministarstvo turizma i sporta u suradnji sa Zajednicom športova Karlovačke županije proveo je radionicu naziva Program razvoja sporta od interesa za jedinicu lokalne odnosno područne samouprave koji se sufinanciraju putem županijskih sportskih zajednica za 2025. godinu. Vezana je uz natječaj za sufinanciranje stručnog kadra u sportu te sportske opreme. Imamo radionicu vezano uz županijske sportske zajednice i sredstva i naš natječaj Ministarstva turizma i sporta koji smo sada omogućili upravo kroz Zakon o sportu koji smo donijeli novi. Dakle, taj zakonom se omogućuje županijskim sportskim zajednicama Hrvatske financiranje onog što je najvrijednije i što je svima najpotrebnije, a to su rad trenera i to je oprema za djecu i mlade do 18 godina. Većinom sunčano, poslije podne ponegdje s umjerenom naoblakom. U unutrašnjosti razmjerno vjetrovito uz umjeren do jak, u gorju na udare i olujan jugozapadnjak. Jutarnja temperatura uglavnom od 10 do 15, na Jadranu između 13 i 18 stupnjeva. Najviša dnevna od 24 do 28, na istoku u unutrašnjosti do 31 stupnja. Vremenski uvjeti bit će povoljni za vožnju. Zbog povećane gustoće prometa vozit će se usporeno na gradskim prometnicama i obilaznicama, osobito u jutarnjim i poslijepodnevnim satima, a povremeni zastoji mogući su u zonama radova i privremene regulacije prometa. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.